Bok, možete molim te predstaviti? Bok, zovem se Domagoj Jakovac i iz kluba sam Merka Geronimo. Nećemo te puno, jer vidim da ti je vruće u odijelu na bazenu, pa možeš se ukratko opisati svoje dosadašnje rezultate i od kada se baviš ronjenjem? Bavim se apneom negdje od 2003. Počeo sam se aktivno baviti, znači govorimo o nekakvim treninzima i nekakvim natjecanjima od 2004. Više sam za nekakve dubinske morske discipline, bazen eto, je nekakav više sredstvo medij za treniranje i to je to. Naravno, natječem se kao član kluba zbog plasmana ukupnog. Tako. Super, trenutno su hrvatski natjecatelji, ja bih rekao, ne samo u svjetskom vrhu, nego i među najboljima u svijetu, pogotovo u bazenskim disciplinama. Pa, kratki komentar na to. Pa ne da smo najbolji u bazenskim disciplinama, nek smo najbolji u ronjenju općenito. Znači, ako govorimo o apneji, možemo reći stvarno što se tiče bazena da smo to je apsolutni vrh. Isto tako što se tiče nekakvih rezultata i u dubini, u pojedinim disciplinama smo isto približno među najboljima, a naravno tu je i podvodni ribolov, naši su isto svjetski prvaci, prema tome mislim da možemo reći da smo broj jedan. Tako i treba, ipak smo pomorska zemlja. Pa reci mi, organizacija, ovo ti je, ja mislim da si od početka ili na Submanija kupu, kako ocjenjuješ organizaciju Submanija kupa općenito? Meni je super ovo, pošto je, kao što si rekao, od prvog sam trenutka na Submanija kupu, jedan nisam bio možda između u pokoju zbog obaveza, ali ovo je već postao nekako prijateljsko nadmetanje, više svi se znamo, svi smo frendovi, od natjecatelja do safety i tako dalje, ovo prođe kao jedan ugodan vikend, ništa drugo. Organizacija je, pošto i vi već imate iskustva, to ide vrlo lagano, ide onako fluidno, nema problema, nigdje nema nekakvih velikih čekanja ili ono što se zna na natjecanjima dešava da dolazi do nekih pomaka, startne liste i tako dalje, to najviše zapravo uznemiri ronioca. Hvala ti.